Dobro jutro iz Osijeka, dobro jutro iz Slavonije. Ne bi bilo loše malo južina, kao što je Carmen rekla. Ovdje je prohladno, čini se će Slavonija biti najsunčanija danas. Promet nije toliko gust, kažu nam oni koji kontroliraju promet, da su bile samo 4 prometne nesreće, samo sa materijalnom štetom. A jučer je svečano objavljen novi rat komarcima. Ovoga puta to će biti, kako kažu nadležni, prije svih gradonačelnik Ivan Vrkić, nešto što bi konačno trebalo dovesti u red. I do sada je bila znanost uključena u borbu protiv komaraca, međutim ovoga puta razrađena je dobra taktika kako se riješiti ovih krilatih napasnika, odnosno kako smanjiti njihov broj. Pa evo poslušajmo što kaže prvi čovjek znanosti. To znači da se uvodi prognostički model, da se uvodi GeoGIS tehnologija, da se uvodi jedan potpuno drugi način pripremanja podataka za samu aplikaciju. Nakon takvog pripremljenih podataka će slijediti tretiranja, a nakon tretiranja kontrola efikasnosti tretmana. A kada je riječ o događajima koji nas očekuju, evo napomenut ću samo da će danas Osijek posjetiti ministar zdravlja Siniša Varga. Otvorit će odsjek za pripravu citostatskih lijekova bolničke ljekarne, a nakon toga će obići i odjele gastroenterologije i odjele za plućne bolesti klinike za unutarnje bolesti, tako da se mogu postavljati pitanje ministru. Ne znam hoće li novinari postaviti kakvo pitanje, inače kada se radi o ovom ministarstvu uvijek ima pitanja. Ja ću sada malo zakoračiti unatrag, krenut ću prema ovom spomeniku koji je sa ove strane skulptura ab ovo ili od jajeta. Bliži nam se Uskrs, međutim čini mi se da nema puno veze sa Uskrsom. Ovo što sada vidimo možda ima veze sa nečim drugim. Evo ova skulptura u prostoru dočarava primjerice da je ovo ishodište Osijeka kakav znamo iz rimskih vremena, odnosno stare osječke murce. Upravo u donjem gradu gdje se ja nalazim, na trgu Bana Jelačića, počela je nicati rimska mursa tamo negdje početkom novog vijeka. Ja ću se sad malo sagnuti i podići ću jednu bijelu ružu. Bijela ruža je oličenje čednosti, ljubavi, čistoće i upravo u točno u podne, evo u blizini ove skulpture, bit će posađeno 50-ak ovako bijelih ruža. Lionsi Osječkog distrikta to već rade godinama i na taj način šire međukulturalnu suradnju sa područja, možemo slobodno reći, ove regije. Evo, toliko za sada, a mi ćemo se javiti oko 8 sati i 30 minuta sa nekog drugog mjesta. Ja se sada nalazim kraj jajeta, a ne govorim o bojanju jaja. A govorit ćemo o bojanju, ali nećemo bojati jaja, nego nešto puno veće. Ali ipak, neka ostane tajna do 8.30. Doviđenja. A mi iz Zagreba odlazimo do Osijeka, tamo nam je Neven najavio da će nas podučiti kako sačuvati okoliš, odnosno da će nas polaznici jedne osnovne škole podučiti kako sačuvati svoj okoliš. Nevene? Evo, ovo je sada bilo prvo bez tona. Ono što sada vidite, to je jedno vozilo koje učenici osnovne škole ispred koje se mi sada nalazimo, osnovne škole Antuna Mihanovića, upravo rade. Vozilo koje vidite, vozilo je komunalnog gradskog poduzeća. Pozdravljam ravnatelja škole, gospodina Josipa Mandurića. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i svim gledateljima Hrvatske radiotelevizije. Ovo je prva ekoškola. Rekli ste mi još prije 15 godina prvi ste dobili status ekoškole u Osijeku. Dakle, osnovna škola Antuna Mihanovića 2001. godine stekla je status međunarodne ekoškole i trenutno smo u fazi obnove statusa, odnosno trebali bismo dobiti dijamantni status međunarodne ekoškole. Ovo što sada učenici rade, što smo vidjeli, oslikavanje vozila komunalnog poduzeća, vi ste dali inicijativu komunalnom poduzeću? Godinama surađujemo sa Unikomom na različitim projektima. Između ostalih, Unikom je naš kum u projektu Međunarodne ekoškole i ovo je na neki način naša zahvala za ono što oni nama daju i za ono što na način na koji nas pomažu. Tako da evo, naši učenici su došli na ideju zajedno sa svojim voditeljem da oslikaju jedno eventualno dva njihova vozila kako bi ta vozila
mogli naši građani u gradu vidjeti, prepoznati i tako dalje. Evo, sada ćemo prošetati malo do vozila, upravo do onih operativki koje to rade. Sara je jedna od njih. Saro, slobodno se ti okreni i pokaži mi što si napravila, što si oslikala. Pa znači, oslikala sam ove tu cvjetove, ovu bamaru, uglavnom cvjetove. Ja sam htio uzeti kist, međutim rekli su samo za mlađe od 50 godina, tako da nažalost to nisam mogao. Evo, sugovornica druga je Mika. Mika, dobar ti dan. Dobar dan. Učenica sedmog razreda, je li ti kod kuće se baviš oslikavanjem tatinog auta? Aha, ma ne, ne bi mi dao to. Dakle, kako ti se čini? Ti si likovnjak ovdje fakultativno. Da, jesam. Okay, svi smo ocrtali zajedno i mislim, sviđa mi se, lijepo ispalo. Tu je i profesor Roko Ižojtić. Gospodine Ižojtić, ove boje koje se koriste, možemo slobodno reći da su to vodene ili koje boje? Ne, to su boje za lakiranje auta, ali ovoga... Neotrovne? Nisu, ekološke? Pa ekološke baš i nisu, ali imamo odgovarajuću zaštitu, ali ovoga, evo, s njima zapravo isto šaljemo neku poruku s ovim radom vezano za ekologiju i za čist grad. Evo, ekologija i čist grad svakako je i zasluga Unikoma. Gospodin Davor Vić, direktor poduzeća, prihvatili ste ovu ponudu što mi je sada spomenuo ravnatelj, dali ste jedno vozilo bez straha da neće biti dobro oslikano? Nema tu nikakvog straha, to je dječja kreativnost naših osnovnoškolaca i mi smo puni vjere njima dali to vozilo i spremni smo to napraviti opet. Smatramo prije svega da to kruna jedne zaista dobre i pozitivne uspješne suradnje između komunalnog poduzeća Unikom i svih zapravo osnovnih škola i vrtića na području grada Osijeka. Suradnja koja je zasnovana upravo na edukativnim programima i zaštite okoliša i očuvanja i povećanja svijesti za brigu naše čistoće našeg grada, koja se provodi upravo na tim dobnim skupinama, znači predškolske i školske dobne skupine. Ja zahvaljujem svim sugovornicima. Evo toliko, ja se nadam da će biti još ovakvih prigoda, da se javimo sa ovakvih mjesta ispred škola gdje su i djeca uključena i gdje se podiže svijest o čišćem okolišu. Evo toliko iz Osijeka sa cvjetnim kadrovima. Doviđenja.